se na dolasku na tiskovnu konferenciju Domovinskog pokreta na temu prve osobe službeno priznate sa smrtnim ishodom kao posljedicom cijepljenja. U samom uvodu ove teme rekao bih i htio bih istaknuti, naći ću dvije teme ili vam barem osvježiti kako bi ušli u zapravo ovu temu priznatog slučaja muškarca od 33 godine koji je preminuo zbog cijepljenja, odnosno kao izravna posljedica cijepljenja, i mislim da tu treba istaknuti nekoliko stvari. A sve s ciljem kako bi ova tiskovna prošla u jednom ozračju koje uporno u Domovinskom pokretu ponavljamo, a to je da slušamo stalno jednu stranu priče, koja je opasna, koja je smrtonosna, tiče se COVID-19, međutim koja u konačnici ipak predstavlja samo jednu stranu priče. Drugu stranu, onaj suprotni pol koji je jednako tako relevantan, koji je jednako tako opasan, koji je jednako tako prisutan među nama, uporno se zbog pritiska pandemijskog lobija izbjegava. Moramo, dužnost nam je ukazivati u ovome društvu da to nije dobro i da će to imati teške posljedice po naše društvo, ne samo iz aspekta COVID-19, nego nažalost i u mnogim drugim segmentima. Izjava premijera države, gospodina Andreja Plenkovića, koja je legitiman stav, da se odmah razumijemo, ali je znakovita i puno govori o okviru u kojem se Hrvatska nalazi. Vrlo je kratko. Vidim da danas nisu novi poslodavci ni sindikati. Europska komisija za 2022. da ste reći samo Pfizer, u ovom trenutku naručila 1,8 milijardi doza. Nas ima na 450 milijuna razine. Znači, samo Pfizer su anticipirajući potencijalno docijepljivanje naručili toliko doza. Vrlo važno. Dakle, ovo cijepljenje, ako COVID bude i dalje trajao, neće biti vježba za jednu leto. Da bi moguće da kada ljudi nisu da rezignati tijela koje su imali, da se moraju docijepljivati. Prema tome, to je jedan proces na koji se polako moramo početi navikavati. Drugu stvar je jako važno apostrofirati kako bi također pokušali hrvatskoj javnosti objasniti koji je okvir u kojem se mi nalazimo, koji je okvir lažnog marketinga koji je danas prisutan u svijetu, o kojoj količini novca je riječ, i onda dolazimo do aktualnog slučaja da je muškarac u dobi 33 godine konačno nakon 10, odnosno 9 mjeseci istrage pod navodnicima, konačno je službena hrvatska vlast priznala da je smrt izravno povezana sa cjepivom. Jučer u medijima, prekjučer, dominira vijest da je to jedan jedini za sebe. Istodobno s tom vijesti dolazi podatak da je njih još 40-ak u fazi ispitivanja. Pitam vas, uzimajući u obzir prvu i drugu točku koju sam apostrofirao u uvodu ove tiskovne, zašto je bilo potrebno 9 mjeseci da se objavi ta vijest? U kontekstu svega što sam govorio, postavite si pitanje. Je li normalno da se za uzroke smrti utroši 9 mjeseci? I je li to normalno u uvjetima kada milijuni ljudi primaju cjepiva i bivaju potencijalno životno ugroženi zbog istog tog cjepiva? Je li normalno da taj postupak traje 9 mjeseci? S tim činom, iz toga ja mogu iščitati jedino dvije stvari. Ili priznajete da nemate pojma koje su opasnosti cjepiva, jer nije prošlo dovoljno vremena, kako ste na početku pandemije govorili, od barem 5 godina kako bi cjepivo bilo provjereno. Znači, ili je to u pitanju, pa se postavlja pitanje zašto silite ljude u pravcu cjepljenja kada ne znate ishode tog cjepljenja, ili u kontekstu ove prve dvije točke u uvodu je riječ o zataškavanju, jer što bi bilo da ste i da su mediji prije 9 mjeseci objavili uzrok smrti? Koliko bi manja dobit tvrtki bila?
Svatko od nas, ja to želim i ne mogu dovoljno naglasiti, nažalost, zna jako puno ljudi koji su umrli od COVID-a. I Domovinski pokret apsolutno ima ogroman senzibilitet za tu populaciju i stoga još jednom pozivamo svakog onog koji je ugrožen, koji ima teške posljedice COVID-a, koji ima upalu pluća, da se cijepi. Međutim, kako sam rekao, obasjavamo jednu drugu stranu o kojoj se šuti, koju se gura u stranu, ljude koji se briše gumicom. Jednako tako svatko od nas, uključujući vas novinare ovdje koji ste prisutni, zna barem jednu osobu iz naše blizine koja je umrla ili imala teške komplikacije nakon cijepljenja. Svatko od nas barem jednu, jer mi doista vjerujemo da je ovo prva osoba koja je umrla od cijepljenja. Svi mi ovdje znamo da to nije točno. Svi.